Nalazimo se u najvećoj muzejskoj čuvaonici u Hrvatskoj. Hrvatski prirodoslovni muzej ovdje čuva 1,5 milijuna predmeta, a svoj novi dom ovdje su našle prirodnine. Prirodnine su rude, stijene, minerali, fosili te preparirane biljke i životinje. One se ovdje čuvaju u posebnim prostorijama koje nazivamo muzejski depoi. Danas ćemo vam pokazati kako izgleda jedan muzejski depo i tko u njemu radi. Dođite! Slobodno! Dobar dan, Edo! Možemo vam uzeti minutu vremena? Ajde, brzo! Edo, primijetila sam da na vašim vratima, to je vratima vašeg depoa, piše herpetološki depo. A šta je to herpetologija? Pa ja mislim da možete pogledati oko sebe i vidjet ćete da je uglavnom se radi o nekakvim gmazovima i vodozemcima, a trenutno se nalazimo u dijelu gdje su zmije. Znači, to je herpetologija, je znanost o vodozemcima i gmazovima. Hvala vam. A primjećujem da postoje različite vrste preparata. Kakve sve preparate možemo vidjeti u Prirodoslovnom muzeju? U Prirodoslovnom muzeju jako raznolike, a u ovom dijelu možemo vidjeti termoplastične preparate, kao što je recimo ovaj preparat. To znači preparirane životinje onako kako jesu u prirodi, sa improviziranim staništem, na suho takozvano prepariranje, a imamo i ovakve koje se nalaze u cilindrima ili u bocama. To je mokro prepariranje u alkoholu, formalinu ili nekim drugim konzervansima. Puno hvala. Zanima me tema je plesni virtuozi. Postoji li možda u vašoj zbirci neka životinja koja ima pokrete poput plesača? Pa možemo reći da ima. Mislim, u životinjskom svijetu ima jako puno plesača. To je uglavnom vezano uz njihov ciklus parenja, vrijeme kada se razmnožavaju. Tako i kod mojih plesača, a to su uglavnom neke vrste zmija, da li otrovnice ili neotrovnice, koje plešu. Ali ne plešu kao što plešemo mi, muško-žensko, nego plešu mužjaci. A mužjaci samo? Samo mužjaci plešu i to je ples koji mi zovemo ples, a u stvari je to njihova borba. Aha. Oni se bore za prevlast da bi došli u priliku pariti sa ženkom koju su odabrali. A koje to vrste mogu biti? Evo recimo, jedna od njih, brojne su. Ovo je jedna vrsta koja se zove crnica ili crna poljarica. Vrsta koja živi u našem primorju, točnije od Istre pa recimo do polovice Velebita. Kao što vidite, crna je, to bi dobila to ime i mužjaci se znaju jako lijepo ponašati prilikom tog plesa. A u koje doba godine ih možemo? To je obično u proljeće, znači u vrijeme kada je dolazi do parenja među tim vrstama i u to vrijeme možemo ih, naravno, ako smo jako pažljivi, u vrijeme kada oni to izvode, naletimo slučajno na njih u prirodi, možemo i takve stvari vidjeti. Odlično, puno vam hvala, Edo, puno smo danas naučili. Hvala lijepo. Nadam se da ste danas nešto novo naučili iz ovog videa o plesu sa zmijama, te vas pozivamo da pratite naš web i Facebook stranicu kako bi saznali više o događajima koje organiziramo. Pozdrav!